prema Ustavnom sudu Republike Hrvatske o ocjeni suglasnosti iz članka 22 stavak 1 i članka 86 tog zakona u odnosu na Ustav Republike Hrvatske članak 129a. Ukratko, novim zakonom je predviđeno da osnivačka prava od regionalne samouprave, lokalne regionalne samouprave, znači županija i grada Zagreba za opće bolnice preuzima Republika Hrvatska, da to uzimaju bez naknade. Mi smatramo da je to odluka neustavna, jer u članku zakona 129a nedvojbeno piše da poslove od regionalnog značaja za obrazovanje, pa između osnovnog i zdravstvo, je u nadležnosti regionalne samouprave, da se ta područja uređuje zakonom, a da se gleda da sama primjena zakona bude takva da upravlja sa tim područjem onaj koji je najbliži građanima. Znači, nedvosmisleno je da su to županije i grad Zagreb. Mi smo prije nekoliko dana, nakon otprilike 7,5 mjeseci, dobili od Ustavnog suda da se očitujemo o našem zahtjevu, a prvenstveno vezano za financijsku stranu, odnosno udio našeg sufinanciranja i financiranja općih bolnica od 2015. godine pa do kraja 2023. s obzirom da je zakon stupio na snagu 1.1.2024. godine. Mi smo pripremili odgovor za Ustavni sud, danas ćemo ga predati svi zajedno, naravno svaki za sebe, ali ja moram skrenuti pozornost sada za Krapinsko-zagorsku županiju da smo mi izgradili novu bolnicu, da se županija kreditno zadužila za novu bolnicu, da smo mi taj kredit isplatili 2021. godine. Pola tog kredita vlastitim sredstvima, pola je financirala država. Sada, kad je država preuzela osnivačka prava, svi oni koji su dignuli kredite za bolnice, je automatski država i preuzela i tu obavezu na sebe. I ispada da nismo svi u istoj poziciji. To je jedna strana priča, ali mi čitao vrijeme nismo govorili prvenstveno o novcima. Mi govorimo o razvoju i govorimo o pružanju usluga. Govorili smo da izmjena osnivača neće promijeniti stanje u bolnicama. I dokaz tome vam je da u mojoj bolnici u Zaboku u prva tri mjeseca 2023. godine je minus bio 500.000 eura. Danas, u 24. godini za prvi šest mjeseca je minus 3 miliona eura. Znači, mjesečno 500.000 eura koliko je bil minus u prvi šest mjeseca 2023. godine. Zašto? Pa zato što su plaće u prosjeku porasle 40%, što mi pozdravljamo, ali limit rasao 10%. I limit ne pokriva plaće. A di su tu materijalni troškovi, di su tu medicinska oprema, gdje je tu plaćanje režija? Znači, svakome je jasno da je ovakav sustav neodrživ. Da trebamo posložiti i stvoriti financijski održivi sustav, a nakon toga sam uvjeren da kad će sustav biti održiv, da ćemo mi svaki za sebe znati bolje upravljati sa tim sustavom pojedinačno nego što će to raditi vlada ili ministarstvo sa jednog mjesta. U krajnjoj liniji mi smo jasno znali što želimo u županiji, što nam fali. I napravili smo program onkološkog centra, raspisali međunarodni natječaj i gle čuda, na natječaj se prijavio i dobio UPMC, najveća sveučilišna bolnica u Americi. Da je sa bolnicom upravljala država, nema teoretske šanse, nikad pa niti onda, da ta investicija dođe u Zagreb. Tako dugo dok ne riješimo visinu limita, tako dugo dok ne riješimo cijenu zdravstvenih usluga, da se ona ne stavi na jedan realan okvir i ugovor koji će raditi HZZO sa bolnicama, mi ćemo imati ovakvo stanje u našim zdravstvenim ustanovama kako imamo i danas. Da zaključim, ovo što nam je Ustavni sud dao da se očitujemo oko naših zahtjeva, mi to tumačimo na taj način da Ustavni sud vidi elemenata
u našem zahtjevu za ocjenu suglasnosti ili ustavnosti i zbog toga i očekujemo pozitivan odgovor.